Ste kolekcionari, napokon je došao i taj dan u Fa Euro 2024. Oficijalni album, original album je stigao od danas na svim kioscima moj kiosk, širom Srbije, a i šire, možete nabaviti ovaj novi, novi, najnoviji album. Ja, nažalost, nisam imao sreće da uzmem album besplatno. Danas, uz dnevne novine Kurir, se delio besplatan primjerak albuma. Dakle, kupite novine, dobijete album. Ja, posle firme Trk, da kupim, da uzmem, da vam pokažem, međutim, nigdje ni jednih novina, sve novine razgrabljene, znači, pokupili su sve žive novine, tako da sam morao da kupim album i evo, kupio sam ga, ne samo album, nego sam kupio sve ostale proizvode vezano za ove sličice. Ovo će biti jedan malo drugačiji video, ovo će biti jedna mnogo drugačija kolekcija nego ono na što ste navikli, zašto? Zato što pored standardnih kesica sličica, naravno, koje su i dalje tu i kojih ima, E, imat ćete mnoge druge proizvode koji doduše duše uopšte ne razlikuju od ovih kesica sličica, ali jednostavno su drugačije pakovani u sebi imaju neke male poklone da vas jednostavno odvade od toga da samo kupujete kesice, nego da imate razna druga pakovanja koja vas čak i izađu jefti i jeftinije. Ali idemo od početka. Dakle, za sve one koji su živjeli spod kamena, Više ne izbacuje euro albume, niti će verovatno ikad više izbacivati, ja čisto sumnjam, ali vidjet ćemo ko zna novi distributer i novi proizvođač albuma euro je tops američka firma Tops sradi album već dugo godina i u ovaj album su doneli dosta svojih trikova i fora koji su po meni dosta uzbudljivi, interesantni i zaintrigirat će mnoge ljude. Ovaj album ćete definitivno mrzeti u početku, međutim vremenom ćete ga zavoleti, voleti sve više i na kraju jako ceniti i možda biti sreći što ste odlučili da ga skupljate. Dok oni drugi malo stariji koji skupljaju ovaj albume 10, 15, 20 godina će imati ništa, samo mržnju i prezir i sve će pljuvati, sve će im biti loše jer jednostavno nisu navikli. Na početak, ajmo od starta. Dakle, kako izgleda ovaj album, šta unutra dolazi, kako izgledaju sličice, onda ćemo nove komplikovanije stvari i ostalo. Dakle, album se nalazi na svim kioscima, pakovanje izgleda ovako, dakle ovako, piše starter pack, ne piše album, nego starter pack, dobro gledajte, starter pack i naravno euro 24 logo, album će izleti ovako odavde do ovde, to je album. Pozadina, evo, ovakva. Znači, album, keste, sličica. E sad, šta je razlika pre? Album ste dobijali džabe ili ako ga ne dobijete džabe, on stoji tamo u novinama i platite ga, ne znam, 300 dinara. Sada ovo pakovanje ne košta 300, nego 699 dinara, ali, znači, s razlogom, 699 dinara, zato što unutra imaju 24 sličice bonusa. Znači, kao da ste kupili album i odmah ste kupili kesice. 699 dinara, album i 3 kesice, plus bonus sličice. Jedna kesica, evo kako izgleda, Košta 119 dinara, s tim što unutra ne dolazi 5 kao u recimo prošlom svjetskom prvenstvu, nego 6 sličica. Tako da je cena iznenađujuće ostala ista, mislim nije ista, jeste veća, ali unutra sličica više, tako da je razlika 2 dinara. Tako da svi ljudi koji će da hejtuju cenu i krenuti pljuvanje, o, evro, kesta, sličica, jeste euro, ali dolazi sličica više. Tako da mu dođe isto, ja sam iskreno očekivao da će unutra biti pet sličica. Međutim, ispali su fer njihov prvi album i stvarno su ispoštovali maksimum, noći cena uopšte nije povećana. Ista je kao za recimo prošli album svetskog prvenstva. 120 dinara, šest sličica. Tako izgleda kesica, a ovako izgleda taj starter pack. Znači, nema više samo album, nego možete kupiti samo ovaj starter pack. Da li će album ponovo biti gratis u novinama, da li će ga negde ponovo deliti, ne znam. A gde kupujete album? Album kupujete na trafikama Moj kiosk ili na mestima gde stoji ovaj znak. Znači, bit će ovako ovaj papir. Zamolio sam onu tetu da mi da i ona rekla, evo ti izvoli, meni ne treba, imam dva. E, piše available here ili dostupno ovde. Imate ovo stati stajati verovatno u izlogu trafike, prodavnice ili tako nešto. Ja sam siguran da će ga biti i na prodavnicima, nekim lokalnim marketima, drugim nekim trafikama ali oficijalni distributer su moj kios trafika i na njima ćete pronaći jedino njima sve ove proizvode što vidite ovdje iza mene ajmo da otvorimo napokon ovaj album poslije 5 minuta priče da vidimo kako to izgleda dakle vjerujem da ste svi vi već manje više pokupili novine ja sam obišao četiri trafike pet ni na jednoj nije ostala ni jedna novina, tako da ću otvoriti sad ovaj svoj i jeli nadam se ću uzgrabiti bar 4-5 ovih besplatnih pa nek nek se čuva, ali ništa od toga. Jako se lako cepa, lepo se cepa, budite pažnji cepate album. Oooo, evo ga! Haha, ha, dosta je mali. Očekio da će biti veći, što mi se čak sviđa. Ja volim ovako kompaktnije manje albume, ima jako puno strana. Ima besplatne sličice, to mi se sviđa. Da, ima ponovo besplatne sličice. Tu je Moskota Euro, ima jako puno strana. Ajde, ima što smo još dobili. Dakle, unutra su tri kesice sličica, znači 6, 6, 12, 6, 18 sličica i u albumu, jeli, ima ovdje 2 i ovdje 4, znači 6, 8, 24 sličice, kao što so su i običali. Papir bacam, znači 699 dinara, odmah dobijete tri kesice, to vam je 360 dinara i album se to izađe manje od 300 dinara. Evo kako izgleda, da vidimo od nazad, ovdje imaju i sponzori i partneri, to su firme koji su sponzori evropskog prvenstva, morali su njih da stave, poleđina. Korice su dosta čvrste, lepe, glatke, sviđaju mi se. Standardno, koja skuplja top ligu šampiona, ne bi trebalo bude prevelike razlike. I ajde, otvorimo, odmah vidimo standardan tops of design. Mnogo boja, mnogo različitih variacija i Uh, iskreno dosta šarenila uh, meni se u početku nije sviđalo međutim u posljednjih para buma iskreno volim što je šarenije sa puno boja brate znači ne treba mi album u dve boje znači malo ga šarajte ajde vidimo prvo ide uh, ova legenda u legendi imamo dakle prvo Euro winner and hosts uh, Germany as hosts znači neka stranica posjeća Nemačko I imamo grupe odlično podeljeni su znači timovi u grupe i na kraju čini mi se imamo i timove uh, kvalifikacija E, ovo su timovi koji su ušli u onaj baraž. Tako da i njih su bacili, čisto da i njima bude vratno zanimljivije. Na prvoj strani imamo sve učesnike. Su so, svi učesnici Eura, ja mislim da jesu ili su ovo, ćemo da vidimo. Ovo su Euro winners. Aha, pardon, ovo su pobednici Euro takmičenja i e, zemlje koje su bili domaćini. Znači imate to tu. I ovdje kaže čestitamo. Ovo je tvoj zvanični euro album od Topsa i unutra imaju i tri sličice da se zalepe na ovoj prvoj strani u F1, 2, 3, će tu biti neki logoji. Evo kako izgledaju same sličice. Meni se iskreno dizajn samih sličica jako sviđa, recimo ova španska. Šareno je, ima svašta, zastava države iza igrača, krupni profil igrača, ali ne samo faca, ime države, i datum rođenja igrača, kao i pozicija koju on igra. Recimo, Katar mi se uopšte nije sviđao, katastrofa sličica, još nisam bi sve otvorio. Stoji mi tu negde, bukvalo ga nisam i ni završio. I ovo je neka verovatno specijalna insert sličica. Vidim da je tu Gerret Bale, verovatno legendarni igrač ili tako nešto. Odlično je što su ostavili višak ovog papira, pa će on moći lepo da se odlepi. Ajde vidimo i ostatak sličica kad ih već gledamo. Dakle, vidimo ovdje... E, ovo je čini mi se maskota, da, ovo se lepi možda tamo negdje na početku Jedan igrač iz Albanije, slično kao Španija, samo su ga malo pretrali s crvenilom Imamo sličice svih stadiona za svjetska prvenstva, ovo je stadion u Študgartu I Rumunija, vidite recimo koliko je Rumunija mnogo bolje ispala nego Albanija Ovi imaju samo crveno, belo, crno, ovi imaju i plavu i žutu, i belu, i crvenu, i sve zemlje Tako da mi se čini da mi je nekako Rumunija bolje ispala Tako da to sličice, da imamo poleđinu sličica, to će vas isto zanimati plava boja je boja evropskog prvenstva ove godine, tako da je i polećina sličica jako upečatljiva. Ajde da prilistamo ovaj album, vidimo šta se dešava. Dakle, isto će biti zanimljivo ljudima da skuplja ovaj album, čiji su ekipe ušle u baraž, tako da maltene ne cela Evropa. Ovo su stranice posvećene jeli domaćinu Nemačkoj. Nemačka, domaćin Eura 2024, njihove neke sličice. Ovo su stadioni i lokacije svih utakmica koje će se igrati. Ovdje imamo spisak stadiona, kapacitet, grad i koliko stanovnika imaju ta mesta u kojima se to održava. Dakle, Keln, Dortmund, Düsseldorf, Frankfurt, Glaserkirchen, Hamburg, Leipzig, München, Stuttgart i Berlin. Odlično, sviđa mi se, jako lepo. I krećemo sa grupama. Dakle, ovdje su same reprezentacije. Po grupama imamo dvije sličice. Nemačke, Škotske, Mađarske i Švajcarske. Ovdje su stavili jeli raspored mečeva. To mi se jako sviđa. Znači, možete vidjeti kada šta počinje, kad se šta igra. I grupa A, ove specijalne sličice. Znači, imamo e, igrače koje treba pratiti. Svezdane ili ti kao najbolje igrače. Najboljih 11 za sve reprezentacije. E, Ovo mi se jako sviđa. Ovo Tops jako dobro uradi u Ligi Šampiona. Jako dobro izgledaju te stranice i onda idemo sa reprezentacijama tih grupa, ovo su po meni pokidali, predobro izgleda, znači upoznate se sa svim reprezentacijama, najbolji igrači svih reprezentacija i onda reprezentacija po reprezentacija, volim su sličice horizontalne, one vertikale, onako samo sa facom i nisu nešto, ovo mi je zanimljivo, imamo kapitena, umetnika i ostale igrače u timu, kao i neke male statistike, nema ih puno, ali dobro, volio bi da ubace i menadžera, jeli timskog selektora, to je nešto što ja jako volim, ali redko ubacuju albume, posle Nemačke ide Škotska i identičan izgled, lepo izgleda, onda imamo Mađarsku i onda imamo Švajcarsku, sve manje više identično pozadina u boji države, nisu sve pozadini, iste, to mi se sviđa. Onda ponovno imamo grupu B, dakle, e, po par sličica za svaku reprezentaciju, kada igraju Kosa sa kim, to je raspored, onda imamo te specijalne igrače, ovo su baš pokidali, iskreno pokidali su, bravo, odlično, ovo mi se više nego sviđa, mnogo interesantnije od Katara. E, onda imamo jeli, te reprezentacije koje su u toj grupi, Španija, Hrvatska, povijete kako su lepo uradili pozdinu Hrvatske, ja mislim da Hrvati mogu biti više nego zadovoljni, dole je ovaj kao logo Eura, a gore zastava Hrvatske, mislim preko ovog većine će biti prelepljen sličice pa se neće ni toliko vidjeti, ali ova zastava Hrvatske će ostati e, i žao mi je što ne znam da li su bacili menadžera, nisam vidio takve sličice, E, to mi je jedino žao što selektor se ne nalazi tu. Italija i Albanija. Poslije toga idemo sljedeća grupa. Ovdje su Slovenija, Danska, Srbija i Engleska. Odlično stižemo do naše države i naše reprezentacije. Ovo su, ponovo, najbolji igrači iz ove četiri reprezentacije. E, evo je Slovenija, lepo su je uradili. Da vidimo Danska, top da vidimo Srbiju. odlično isto kao Hrvatska, prelepo. Znači, zastava Srbije, ove sličice će ovo prekriti, neće se manje ništa vidjeti. Ajde vidimo u statistiku šta su to tačno stavili, šta tu tačno piše. Aha, najbolji Golgeter Mitrović, Dragan Džajeć i Milan Galić, to su jeli, koji su najviše postigli golova na evropskim prvenstvima. Nula titula, a šta je ovo Aleksandar Kolaro 21, Dragan iz 20, Aleksandar Mitrov iz 19. Ne znam šta je ova statistika, da li su to neki golovi u kvalifikacijama, verovatno. Moguće da su golovi u kvalifikacijama za euro. Moguće da je to. E, onda, ovo mi se isto jako sviđa. Znači, ove ovaj, pozadine upotpunjuju sličicu. Znači, tu piše e, u kom klubu igra igrač. Al Hilal, to je ili ovaj e, Sergej ili je Mitar. E, piše njegovo godište, piše njegova visina i broj, jeli Srb, 20. Odlično izgleda. juventusita ovde ovdje je Vlaković, 21. Onda imamo ovdje koji je ovo... Uh, koja je ova reprezentacija, šta je ovo, pauk, znači to je vjerojatno Andrija Živković, mislim vjerojatno 100%, uh, onda imamo Engleze, iskreno meni se više sviđa na stranica nego Englezi. I ovo će biti jako zanimljivo. Ovo do sada u Paninijevim albumima niste mogli da imate. Ovo je nešto standardno u Tops albumima, pogotovo u Tops Ligi šampiona. Ova stranica se zove Dream Team. Dakle, ovo popunjavate proizvoljno. E, Ovdje ne idu nikakve sličice iz kolekcije, nego pravite vaš dream team za Evropsko prvenstvo. Možete sačekati da se prvenstvo završi, pa onda da ubacite najbolje igrače na svim pozicijama ili pre prvenstva da vi prognozirate ko će biti najbolji igrači. Šta treba da radite? Da izaberete jednog golmana četiri defanzivna igrača, oni će imati ovaj žuti okvir, znači da su defanzivci. Treba da ubacite tri igrača sredine terena, oni će imati ovaj plavi okvir, znači da su sredina. I treba da ubacite, ubacite, tri napadača po vašoj želji sa ovog eura i da ih stavite u album i tako napravite vaš Dream Team. Ovdje ide i ova MM Manager sličica. Znači neke se lepe, neke se ne lepe ovde. Onda imamo malo i reklama, naravno reklama za euro kartice. Kartice možete vidjeti na mom uh, kanalu, otvaram ih u veliku. otvorio sam 100 kesica odjednom, baš je zanimljivo. Onda imamo dalje grupu D, koliko su lepo odradili, koliko prelepa stranica. Poljska, Estonija, Vels i Finska. Brutalno su odradili, iskreno ja sam prezadovoljan albumom. Stanice jedino, klasika, onaj mekani jeftini papir. Uh, postoja će i tvrdi album, tvrde korice, međutim neće imati kod nas da se kupi, odmah da znate. Tako da to vidite, nabavite preko oglasa, gomila će ljudi da uvek donosi to i prodaje preko oglasa, tako da ćete moći i nabaviti. Znači, do 20 evra je cena, preko 20 evra nemojte plaćati. Ja sam naručio jedan dečko prodaje za 20 evrića, ja sam uzo, pa će mi stići danas, sutra, prekstro, pa ću vam ga pokazati. Znači, bit će album sa tvrdim koricama, ali ne u prodaji. U prodaji će biti kod nas samo meki, preko interneta možete naručiti. Šta je sad ovo? Šta je sad ovo? Aha, ovo su države koje se bore u baražu. Znači, Poljska Play of Teams. Da, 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 Poljska, Estonija, Vels, Finska. Zato su njih ovako stavili na jednu stranu, što mislim da je jako pošteno. Nisi im dali one, kao, uh, nisu im dali najbolji igrače, samo da vidimo. Jesu dali su im najbolji igrači, to je lepo od njih. I dali su im po jednu stranicu svaka reprezentacija. Ovo je odlično, ovo je po meni top. Znači, ove reprezentacije u baražu su tu, ali samo po jedna stranica. Onda idemo dalje sa albumom, samo da vidim zašto su ovde, zašto je Holandija na dve strane, a nema onaj specijalni u njima. Ajmo, možda je kasnije. Dakle, Holandija na dve strane, oni su se kvalifikovali. Onda imamo Austriju. Onda imamo, da li se meni jedna stranica zalepila, Francusku. I grupa E, Belga... ne, ne, 100% mi se nešto zalepilo. Čekaj da vidimo ili mi fali stranica. Sad ćemo da vidimo, možda je greška. Holandija. Ah pardon, ovo je treći, četvrti tim. Ja se izvinjam, stani, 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 stani. Da, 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 ovdje će jedna ekipa biti, znači Poljska, Estonija, Vels, Finska, a su ove države, brate, stani, mora biti ovdje na ovoj strani, nije na ovoj strani. Znači Holandija, Francuska, Austrija i jedan od ovih timova, jel tako? Jeste, znači Holandija, Francuska, Austrija i jedan od ovih timova, pa Holandija, Francuska, Austrija i jedan od ovih timova, ok, okej, okay, skonto sam u redu, znači jedan od ovih timova, Poljska, Estonija, Vels, Finska i... E, Holandija, da u njihovu grupu ide tim skontao sam nije greška sve u redu da u njihovu grupu ide ovaj tim iz baraža tako da sve ok ovdje i bosna eto za ljude iz bosne bit će njihovi igrači Nas staviti sličicu save Miloševića zaslužio je za malo da se kvalifikuje e, da da belgija slovačka izrael island bosna ukrajina oni se kvalifikuju dakle belgija je tu slovačka je tu rumunija je tu i izrael island i Bosna i Hercegovina kao i Ukrajina se kvalifikuju. Mi da se na kraju kvalifikovala Poljska, jel tako? I Ukrajina. E, grupa F, Gruzija, Luksemburg, Grčka, Kazakstan. Ok, a u grupi su Turska, Portugal i Češka. Pa onda ponovo imamo tu jedan tim, jeste? Znači imamo Tursku, imamo Gruziju, imamo Grčku, Kazakstan koje se kvalifikuju. Onda imamo Portugal, Češku... Euro legende, dakle najbolji igrači sa evropskih prvenstava, još jedna brutalna stranica, znači gde ćete tražiti ubedljivo najbolji igrače sa ovih kvalifikacija. Euro legende, znači najveće legende evropskih prvenstava, imat ćemo ovdje i listu. E, najbolji strelci, evo ga Džajić, od 68. godina, vrat će biti i njegova sličica. Možda vidjet ćemo da li ima, možda ne, ne, ne znam ko tu ima. I na kraju maskota, besplatne sličice i to je to za album. Idem još da spomenem nešto vezano za francusku. E, malo je trulo, ali iskreno ovo nije do albuma i do proizvođača, nego je do samog igrača. Dakle, kada budete popunjavali francusku, primetit ćete da nema mbappe -a. Nećete imati nigdje sličicu Mbapeja. Mbappe ne postoji u ovom albumu. Zašto? Zato što sva prava za Mbapeja e, isključuju francusku reprezentaciju. Znači kad kupite licencu za francusku, e, dobijate Mbapeja ali samo u okviru prvenstva, a licencu za ovog igrača zapravo drži njegova mama. Tako da ako hoćete da imate Mbappe u albumu bilo kom za sličice ili bilo gdje morate da pregovarate sa njegovom mamom koja će od vas da traži neke bolesne pare. Bez ezanja, ovo stvarno nije fora, ovo nije sprdnja, stvarno licencu za njega drži njegova mama. I vi morate ako želite da pregovarate i da e, ubacite Mbappe u album, morate da se dogovorite sa njegovom mamom i koliki deo će njegova mama da uzme od tih para. Tako da u ovom albumu nažalost nema mbappe -a. A licence za Englesku, Italiju, Francusku i Nemačku i dalje drži Panini, zato što oni i dalje su vlasnici svjetskog prvenstva i izbacili su world vrs kolekciju, tako da će ove države biti malo drugačije igrači, će biti zoomirani, bit će samo face, nećete vidjeti zastave i dres, ali uopće neće kvariti utisak ovom albumu jer mislim da su to savršeno prikrili što ćemo vidjeti i u kesicama. E sada, pre nego što krenemo sa otvaranjem, jako je bitno znati nešto, a to je da će ovaj album biti mnogo, mnogo zanimljiviji od Katara, da će imati mnogo više različitih verzija sličica i da se ne lepi sve ono što dobijete u kesicama. Znači, ne lepite sve, nego lepite samo obične sličice. Evo ga ovdje slika ova, ja ću ovu sliku ostaviti u našoj grupi kartice i sličice Bayer Supreme Nexus na fejsu, pa ćete uvijek moći da vidite šta se lepi i šta se ne lepi. Dakle, ovako izgledaju sličice. Dakle, paralelne sličice objašnjeno. Idemo od leva ka desno. Dakle, ova prva sličica Luke Modrića, skroz, skroz levo, je obična sličica, piše base common. Nju lepite. Sve ovo ostalo su paralele i njih ne lepite. Znači, ima mnogo različitih paralela, ima mnogo različitih vrsta sličica i njih ili skupljate kao posebnu kolekciju, Uh, ili menjate za više sličica sa nekim ko želi da ih skuplja. Bolje ih promenite, šta će vam, realno ima ih jako puno. Uh, možete skupljati recimo samo dve verzije, objasnit ću vam koje. Dakle, idemo od leva ka desno, ova crvena uh, sa cufnicama. To je Mega Eco Box ekskluzivna paralela, ona dolazi u Mega Eco Boxu. Samo da vi Mega Eco Box, evo mi ga ovdje. Dakle, to je ova kutica, znači u toj kutici dobijate tu paralelu. Pokazat ću posle kuticu kako izgleda. Onda imamo uh, redku ljubičastu paralelu. Znači, sve isto kao bića sličica, samo ima ljubičasti okvir. Nju ne lepite, čuvate. Onda imamo tops folija, jako su redke. E, umjesto obične sličice koje ima kao hrapavu pozadinu, imat ćete tops logo. Vidite ovdje oko ovog modrića, kao, čekaj, probat ću da vam zoomiram, bit će vam možda lakše da skapirate. E, oko ovog modrića vidite kao mali tops logo. Kao tops znak. Znači, bukvalno, evo, evo. Znači, evo vidite ovdje, kao piše top, stop, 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 svud oko Modrića. Znači, to vam je paralela i nju ne lepite. Onda idemo dole, skroz levo, ova zelena. Jako, jako redka. Zeleni okvir, čuvajte, jako lepe. Imamo i plavi okvir, mnogo, mnogo redke. I onda imamo dve ubedljivo najređe koje imaju isprintane brojeve na sebi. Ove dve, Znači sa brojevima na sebi ni uludilo, nemojte lepiti zato što će te sličice jako puno vrediti kolekcionarima, i one se skupljaju i vjerojatno će biti mnogo skupe da se prodaju. Dakle, imamo crni okvir sa brojem 1 do 24. Dakle, postoji samo 24 eh, modrića sa crnim okvirom na svetu. Iako ako dobijete jednu sa crnim okvirom i piše vam jednu 24 ili 2 ili 5 ili 10 ili 24 24, stavite u turbo gaće, zaštitite, čuvajte, moćite skupo da je prodate. A također, postoje jedan jedini na svetu, ovaj e, zlatni, zlatni modrić, pisaće 1 na 1, Gold Idol, E, bukvalno jedna ovaka sličica na svijetu će postojati, i ta sličica, pa sad lažem vam, bit će 50 do 500 evra, ko zna kolika će cijena biti, ali će samo jedna za svakog igrača, znači jedna jedina pisat će jedan od jedan, tako da ako vidite sličice sa crnim okvirom, sa zlatnim okvirom, ni u ludilu, nemojte to lepiti, ni u ludilu, čuvajte, uštekajte, mislim 90% ovih sličica će 100% biti zalepljeno jer su ljudi generalno, neću kažem glupi, ali malo inteligentni. Tako da će vratno neko samo dete uzeti ovi ovaj polepiti, neće ni gledati punu sličicu. E, ali ovo ni slučajno ni uludilo lepiti, jer ove sličice e, će jako puno vrediti. Z razliku od Katara, onih golden stikera koji nisu ličili ni na šta, ove paralele zapravo lepo izgledaju i baš onako upopunjuju kolekciju. I nekom ko, ne znam, kupi 50 kup kuti i želi da skupi 10 albuma i želi da ono se zeza dve godine sa ovim, će šta da radi jer ima jako puno ovih paralela i možda i skupi. E sad, samo igrači imati ove paralele Nego sve ove kolekcije Sad ću vam zoomirati da vidite Dakle koje će sve kolekcije imati ove paralele Dakle player to watch sličice Ove sa igračima Artist sličice ove sa igračima legende sa ovim legendama Zidane i ostali Onda grbovi reprezentacije će imati paralele I trofeji Trofej i trofej, dakle samo ove sličice će imati paralele, ove ostale najobičnije, većinom neće biti to samo obični igrači, nego samo ove specijalne, znači player to watch, artist, eurolegende, national logo i trofi, tako da nećete morati da skupite, ako hoćete, ne znam, paralele, grbova, to će biti koliko, 20 sličica, neće biti 500 sličica ne paralele, tako da... Pazite, vodite računa i na kraju ajde vidimo razne proizvode. Dakle, sami album ste vidjeli. U albumu dobijete tri kesice i sličice u albumu. Idemo dalje. Prvi sljedeći proizvod jeste kesica, to sam vam isto pokazao. 1 euro ili ti 119 dinara. Možete kupiti po komad, možete kupiti kutiju. U kutiji se nalazi kao i uvijek 50 kesica. Postoji kutije sa 100 kesica, ali toga nema kod nas u prodaji. Samo ove sa 50. Evo kako izgleda kutija. 50 eura je kutija, ili ti 50 puta 119 dinara, dosta je mala, ne primeti se, tako da, ovaj, onako, će biti veća i globaznija, ali dosta je sitna, baš mala kutica, možno onako nekako skromno i siromašno izgleda, iako je bukolo najveće pakovanje koje može, može kod nas da se kupi, a kao i album imat ćete kupiti i ovaj multipack. E, ovo je pakovanje sa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kesica. Znači, unutra dobijete 7 kesica i to vam košta 800 dinara ili 799, međutim, u ovom pakovanju dobijete jedan specijalni zlatni potpis. Dakle, gratis dobijate specijalni zlatni potpis koji se ne lepi u album. Ponovo, to će biti paralela. E, Imaćete dve ove sličice sa potpisima, na jednoj će plisati isprintano ime, ta se lepi, a onaj gdje je igrač kao se potpisao, ta se ne lepi, njih skupljate. Dakle, ovo je multipak unutra dolazi 41 sličica plus jedna specijalna gold gratis, 800 dinara. To je prvo pakovanje, specijalno. Onda kutiju ste vidjeli, to ste vidjeli. Idemo od ovog manjeg. Dakle, imat ćete i ova manja pakovanja sličica. Ništa nije različito, isto dolaze sve sličice. Samo je li uh, žele da uštedite. Znači, dobijate više sličica za manje para i plusom daju gratis ove specijalne redke sličice koje možete zameniti za više sličica. Tako da neko ko je na budžetu, ko nema puno para, ko je mali džeparac, ko ono ušteka nedeljno 300-600 dinara ono od klope, pa ako ajde kupimo sličice, bolje uštekajte pa jednom nedelju, nego svaki dan pa kupujete po kesicu jer ćete dobiti ovu Gold Signature bonus sličicu koju možete zamijeniti za više sličica cena ovog pakovanja je 600 dinara znači ovdje dolazi 29 sličica i plus jedna ova specijalna gratis a košta 600 dinara tako da će vam ovo biti najftinije pakovanje i najmanje je onda idemo sljedeće po veličini znači ovo pakovanje se zove Eco Box jer je ekonomično, jeli štedite Eco Box, dakle imamo prvo Eco Box onda imamo eko Pack Eko pek je malo veći od Eko boksa. Evo ga ovdje. znači on ima 41 sličicu. Eko boks ima 29, on ima 41 i ponovo dobijete jednu gratis Sajnačer sličicu, ali se ona je li ponovo više isplati. Zašto zašto ovaj košta 100 dirav, to je se više isplati. znači dobijate 12 sličica više za 200 dinara. Eto, da li vam, pa isto bukvalno se izađe, manje više isto. Tako da ako ne nađete onaj mali, nađete ovaj veći, znači za 200 dinara Eko Box, pardon Eco Pack, 41 sličica i plus jedna bonus sličica potpis. Onda imamo veći Mega Eko Box, ovo je već veliko pakovanje sličica i ovo je za ozbiljne sakupljače, 87 sličica čak je dolazi unutra, dobijate gratis dve paralele, Plus jednu gold signature, znači istu ovu gold kao u ovima, međutim ovdje dobijate još dve ekstra paralel sličice, ovo košta 1700 dinara, dakle ovo vam je kao dva ova eco peka, toliko sličica dođe, plus dobijete dve gratis paralele. Ovo je malo skuplje, ovo je za zbiljnije sakupljače, ali se generalno mnogo više isplati, jer ove paralele možete zameniti za mnogo, mnogo sličica, 50, 20, zavisi kako vam ko ponudi, ali svakako ako dobijete neke vredne i redke, možda neku numerisanu, Uboli ste jackpot. I onda finalno pakovanje. Vidite, nije toliko komplikovano, jako je lako. Finalno pakovanje je zapravo pakovanje koje možda nije toliko isplativo ekonomski, zato što unutra dođu 54 sličice ali unutra dobijate limenku da čuvate vaše sličice u njoj. Dakle, ovo košta 1199 dinara, dakle nije najskuplje pakovanje, 1200 dinara, 54 sličice dobijate unutra, nemate ništa gratis ovde, dakle ništa ne dobijate gratis, ali dobijate ovu limenčicu da u njoj čuvate sličice. Kako to izgleda, vidjet ćemo, ja ću otvoriti po dve od svih ovih kutija da vidite, da vidimo kako to izgleda. Tako da limenkica, osim što dobijate limenkicu, ne dobijate ništa ekstra i gratis ti si specijalno. Tako da to su ljudi moji sva pakovanja. Vidite, nije bilo teško, nije bilo komplikovano, album kolekcija je velika, dosta zanimljiva, ima raznih variacija i sad idemo na ono što ste jako dugo čekali, a to je da za Boga otvorimo neke kesice i da vidimo kako te sličice zapravo izgledaju, Otvorit ćemo tri kesice iz albuma i još deset ovih bonus kesica što sam ja danas kupio i da vidimo kako to izgleda. Kesice izgledaju jako lepo, top su, mnogo lep dizajn i ajde da vidimo kako će sve to da izgleda. Dakle, otvaram prvu jubilarnu, specijalnu kesicu Euro albuma 2024 i odmah sam dobio paralelu. Znači odmah, odmah, odmah sam dobio jednu paralelu. Ljubičasta paralela, dakle ovo mogu da menjam za više sličica, da skupljam, ali ne i da lepim. Nemojte da lepite ljubičaste jer su one redke, eto to smo već skapirali. Idemo dalje, Benjamin Šeško, prelepa sličica, evo ga jedan igrač Hrvatske, pogledajte, meni ovo izgleda top. Meni ovo izgleda prelepo, miljama ispred Katara i lepše, Katar po meni najbezličniji, najbezdušniji, najsmorniji album od svih. Ovo izgleda vrhunski. Hrvatska, Josip Šutalo, rođenje, evo ovdje pozicija za Dream Team, da znate da je odbrana, tu ga lepite i euro logu u čošku. Prelepo. Onda smo dobili sa ne, E sad, koja je razlika između Nemačke i Hrvatske? Pa za Nemačku nemaju licencu, pa su stavili veliku facu igrača, čisto zato što ne mogu da mu prikažu grb i dres. Tako da, da li ima neke razlike? Ne, obe izgledaju brutalno, odlično su ovo zamaskirali. Svaka čast dizajneru koji je ovo radio. Znači, vidim da ljudi, mnogi koji skupljaju ovo godinama, hejtuju, pljuju. Znači, ljudi su se snašli s onim što imaju i napravili su najbolji album što su mogli napraviti. Stvarno, svaka im čast. Ovo će biti legendaran album, dakle, prvi album album od Topsa koji pravi neko evropsko prvenstvo i album koji će u, ući, u anale u istoriju i eto želim Topsu još mnogo albuma. Kidajte, znači nek pljuje ko šta hoće, naši ljudi realno sve pljuju živo, pa nek ispljuju malo i vaš album, ali će ga vidjeti za dve nedelje svi početi skupljati. Leroy Sané, odlična sličica, Češka, neki kral, Belgija, teatre i ovo su one duple sličice sa igračima u kvalifikacijama Vels i Finska, Benjamin Johnson i Temu Puki, ovakve ćete dobiti full zlatne sa onim potpisima. Eto, znači dobili smo 1, 2, 3, 4, 5 sličica, trebalo dobimo 6, ne, 6 smo dobili, 1, 2, 3, 4, 5, 6, tako je, 6 sličica. Znači cena nije promenjena, cena je ista ljudi moji, jeste da je kesa skuplja, ali dobijete sličicu više. Tako da je cena ostala ista i svaka im na tome. Idemo dalje, opa, evo ga, bit će ovo prvi grb, Biće ovo prvi grb, da vidimo, da vidimo. Opa, to je grb. I, a Islanda, Island. Island, bože kako izgleda, ne bi nikad rekao da ovo Island, ali izgleda kao neka pakulja. Pogledajte kako se prelama. Dakle, ovo izgleda kao krapavo, a paralela je umjesto ove hrapavštine, se piše svuda tops. Jako je lako razlikovati, skapirat ćete odmah. Onda smo dobili ovu mapu učesnika Europskog prvenstva ili grupa. Da, ovo su četiri reprezentacije u grupi. Evo je i naša država. I tu je i Kosovo! Bravo, Tops! <laughs> Bravo, Tops! Srbija do topsa, idemo Ameri, bravo, bravo, eto ovaj album 10 od 10 već, ocjena, znači, ko zameri nešto, da vidim da li sam dobro video, ma jesam 100%, ma da, tu je. Tako da 10 od 10 tops, kupit ću sutra još tri albuma. Švajcarska, odlična sa ove paralele ću stavljati sa strane, a ove ostale ću stavljati realno na gomilu, e tako, znači paralele sa strane. Portugal, Pogledajte kako dobro izgleda, brate top, nema šta da se zameri, bukvalno prelep dizajn, Rumunija, sličice su onako hrapave, lep papir, Deluju kvalitetno, Misli sličica ko sličica, već je lepo da se lepe i to. I na kraju Austrija, Austrija mi izgleda bolestno, pogledajte ovaj njihov grb, izgleda kao ćete prebiju. Odlično, za sad ja sam prezdovoljan, prelep album. Onima mlađima će se jako svideti, gotivit će. Oni stariji mogu da hejtuju kova šiša. Vaše vrijeme svakako prošlo. Evo je ova hrapava. Rumun jedan. Evo imamo ovdje Španiju. Odlična. I imamo deo neke države. Jel' kao neke znamenitosti škotske. Prelepo, lepo što ste to ubacili. Ovo su one iz kvalifikacija. Dobijamo po dva igrača. Malo su štedili na njima. Ovdje isto dobijamo dva igrača. Ovo su kvalifikacije. I imamo ovdje Sloveniju. Top izlazit što im je lepa dres. Prelepa. Erik Janža. Druže, šta možda zam, za, zameriš? Ajmo brzinski još 10 kejca. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evo je 9, evo je 10. Ajmo brzinski 10 i da završavamo. Dakle, video je malo duži, kolekcija je velika. Želeo sam što više stvari da pokrijem. Ne zamerite, ali definitivno će vam značiti ovaj video, jer sam manje više sve pokrio. Ako ima neke pitanje, pišite u komentarima, pa ćemo u sljedećem otvaranju, da ćemo otvoriti celu kutiju, pokazati više. Johan Baka Bakayoko, prelepa sličica, ovo nije paralela, ne. Onda sam dobio Jasir Asania. Vidite, ovo je ono ultimati lepo. Like, Pogledajte kako brutalno izgleda. Znači, ovo nijedna sličica u Kataru nije bila ovakva. Ovo je kidanje. Ovo je prelepo. Onda imamo jednu Italiju. Prelepo. Onda smo dobili jednog Turčina. E, Tosun. Onda ovi ovaj iz kvalifikacija. Oni izgledaju malo belno. A realno što se niste kvalifikovali kao vam je kriv. I Slovenija ponovo. Odlično. Idemo na još brzo kesica. Prelep album. Prelepa kolekcija. Napokon. Panini se dosta ulenio s ovim albumima, dakle Katar, mnogo, mnogo lenja kolekcija, nažalost, mnogo. Ona je evropska prvenstva, ja nisam ni iskupljao, ne znam zašto. Slovačka, grb, odlično izgleda, volio bi da dobijem još neku paralelu. E, Kara Marić, pogledajte kako top izgleda, vrh, vrh, brate, slično. Saj zameri nešto, Švajcarska, ovi što se nisu kvalifikovali, Luksemburg, Ukrajina i četiri ekipe iz grupe D. Topina, baš se lepo otvara, baš se, ovo će grmi, ovo brate, da grmi. Znači, euro, zvanično je stiglo, toko su ljudi čekali sličice, tu su bile kartice, pljuvali su kartice, sad pljuje sličice. Samo ignorište, poizbacujte ih iz grupa, ko vodi one grupe, čim neko pljuje, samo ga izbacite i to je to. Puste nas da skupljamo na miru i da uživamo u sličicama. pogledajte koliko je lijep dizajn. Znači, iskidali su. Meni je ovo topina, gle, logo, država, ime, igrač. Šta više želiš od sličica, brate? To su sličice, opustite, to je za decu. Hrvatska, odlično, evo ga, stadion Berlinom. Ljudi zameriju što kao stadioni nisu pravi, nego je maketa, slika. A, a valjda treba da se ima i licenca za stadion, valjda da se plati nešto. ma. Znači, odlično, po meni, Topina, Turska, grupa E, odlična sličica, brutalno su ovo odradili. Glej Grizmana, pokidali su, prelepa sličica. Iako nemaju licencu, nikad ne bi rekao gledajući ovu sličicu. Tops, 10-10, ovo je moj možda i omiljeni album svih evropskih prvenstava. Znači, evo, nađite mi album nekog evropskog prvenstva koji je lepši od ovoga. Ajde, neću sad širiti priču na svetska, ali nađite mi neko evropsko. Gledaj ovu sličicu. Topina. Brutalno. Nije paralela. Španija. Ovi se nisu kvalifikovali. Ovi se nisu kvalifikovali. Srbija, evo, prva srpska sličica. Filip Mladenović. Šteta što nam je dres smorčina, znači dres nam je katastrofa, ali prelepa zastava ispred, grb i sve odlično izgleda. Opa, evo ga mladi Čavi Simons, volim ovog igrača, obožavam Holandiju, volio bi da guraju daleko ove sezone. Navijam za Holanđane ove godine, idemo jako i evo je paralela, ljudi moji, jao i to sa potpisom, Dakle, ovo su specijalne zlatne sličice sa potpisima. Ako dobijete potpis, nju ne lepite. Ako piše ovdje Jude Bellingham, onda je lepite. Dakle, ovo je specijalna sa potpisom igrača. Zlata, pogledajte kako dobro izgleda. Prelepa, brutalna i nek neko ishituje ovaj album. Znači, šta vi znate? Evo, cedite album od 1 do 10, cedite ovu sličicu. Pogledajte kako je brutalan ovaj Jude. Kida, izuva, lomi, prelep. Jude stavljamo ovdje u paralele evo ih ovi su su niskvalifikovali, Somer, Topina, kako dobra slika Somera, e, ovo je Bernardo Silva, ovi su niskvalifikovali i Filip Billings, ok, ostalo mi još pet kesica, za sad samo dve paralele, tako da li dolaze često ove toliko paralele, ja se da će ih biti više, ali eto, dobio sam ono Bellingema i njegov potpis, prelepo, ajde imamo dalje, ovo je Mađarska, timski logo, jer ovo tops paralela nije, Italija na njih nemaju licencu, ali prelepo izgleda, Mađarska, evo Belingema ponovo, brutalan, brutalan Belingem, Belgija i na kraju Francuska. Prelepo, imamo još četiri kesice i da završimo sa ovogodišnjom Euro kolekcijom, to je prezentacijom Euro kolekcija, onda idemo dalje i jao, Kevin De Bruyne. Bolesna sličica, bolesna. Ma pokidali su, brate. Ma pomalik priča, ko šta hoće, ove sličice gruvaju. E, škotska, vi kako bolesno izgleda. Stavili su plavu boju i ovaj X, znači Ultimate 11, Najboljih 11, Kida. Alex Kral, Kida. Rumunija. da ima previše reprezentacija i da možda nisu sve toliko atraktivne. Jedino to mi je ono, ledan što ove godine bukvalno ne igra euro, samo ko je baš, baš loš. Znači ono, ako si baš, baš preloš u futbolu, onda ne igraš. A čak i ako si ko mi, ono, provlači se nekako kroz uši, može, brate. Če, Adams, ovi što se nisu kvalifikovali. Mađarska, Turska, Srbija, koja je ovo Lazar Samarđić. Lepa sličica, odlična. I na kraju Kevin Danso. Još dvije kesice, ljudi moji. I završavamo, privodimo kraju. Dakle, traći kolekcija sigurno do kraja godine tako da imate dovoljno vremena onda skupite, nemojte da žurite, različita pakovanja, nemojte odmah da lepite, sačkajte malo da se upoznate s kolekcijom, stavite sa strane, kad skupite malo više kesca i to, pa ćete onda vidjeti šta se lepi, šta se ne lepi. Evo jedna ljubičasta paralela, za sad sam dobio dvije ljubičaste i jednu ovu sa potpisom, prelepo. Dakle, Španija, Niko Williams, Gibril Sow, Ruben Neveš. Evo ga Nikola Bileković Ultimate 11, Prelepa sličica. Brutalna je. Brutalna. Ajde se da ovo loše, brate. Ajde se da ovo loše. Znači, izuvanje. Izuvanje izgaća. E, šarkarija. Šarkarija i finalna kesica ovog Euro 2024. Ove plave kesice tražite. Oficijalne sličice. Šesto unutra prelepo I stigle su, jedva sam čekao da dođu i krenule su me paralele, Leonardo Bonucci legenda, eurolegenda euromaster, paralela sa ljubiča, tri ljubičaste paralele, samo mi one ispadaju Albanija, Nemačka Portugal Belgija i Slovenija. Top. Dakle, ako dobijete paralelu, one će uvijek biti na početku kesice. To mi izgleda, jer sam sve ove četiri sličice dobio na početku kesice. E, što se mene tiče, 10 od 10. Stvarno prelepa kolekcija. I jedan savjet. Ako ste strastveni kolekcionar, ako volite i sakupljate sličice, e, moj vam je savjet da nađete na oglasima tvrdokoričeni album, da vam se ne pokida jer će 100% izletati iz stranice. Jer mi deluje da je ovaj štof ili ti ovaj heft uh, jako slab i da će ono od listanja albuma, pogledajte koliko strana ima, koliko je težak, da će sredina jako brzo ispasti. Tako da eto, moj vam je savjet, nađite tvrdi album, tvrde korice, sigurno će biti tone na oglasima, svi će teti da zarade na tome, pa će donositi ovdje boga oca, ako ne, onda pazite album dobro da se ne iskida, jer je stvarno prelep. Ocenite album u komentarima, koje sličice vam se najviše sviđaju, da ćete skupljati u godišnje sličice uh, tops. Изуо. Изуо. Дакле, све можете наћи на мој киоск. Трафикама.